Za svoju tvrtku želim samo najbolje. Zato biram partnera koji mi nudi najbolja poslovna rješenja. Uz Office 365 sve je lakše. Posao počinjem na jednom uređaju i nastavljam tamo gdje sam stao na drugom. I zato što imam cloud storage, moji su dokumenti u cloudu i dostupni u bilo kojem trenutku iz bilo kojeg uređaja, meni i svim mojim zaposlenicima. Dok sam na internetu, siguran sam od svih prijetnji uz antivirusnu zaštitu na svim svojim uređajima. Ne razmišljam o kupnji informatičke opreme, jer uz povoljan najam dobivam i održavanje. A ako i naiđem na neki problem, tu je specijalni HT-ov tim za poslovne korisnike uz 24-satnu podršku 7 dana u tjednu. Poslujte još bolje i sigurnije uz najbolji hardware, software i komunikacijska rješenja, sve na jednom mjestu. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno.